Distribucija mamaca kao i do sada započela je s Osječke i Bračke zračne luke. Kampanja se provodi na cijelom području Hrvatske, izuzev Jadranskih otoka, obuhvaća polaganje više od 1.300.000 mamaca, odnosno više od 2.600.000 godišnje. Program oralne vakcinacije lisica od iznimnog je značaja jer je bjesnoća smrtonosna zoonoza, te se ovom mjerom značajno utječe na povećanje kvalitete zdravlja ljudi i životinja u zemlji. Mjera se provodi dva puta godišnje, u jeseni i u proljeće, a jesenskom akcijom cilj je imunizirati lisice prije sezone parenja. Mamce koji se pronađu u prirodi ne smiju se dirati i micati, upozoravaju iz Ministarstva poljoprivrede, ističući kako mamci nisu opasni za druge domaće ili divlje životinje, ali i da nisu namijenjeni cijepljenju pasa i mačaka protiv bjesnoće. Oralna vakcinacija lisica provodi se od 2011. godine, što je rezultiralo padom broja slučajeva bjesnoće u populaciji životinja. Posljednji slučaj ove neizlječive bolesti u Hrvatskoj zabilježen je 2014. godine, te nam je 2021. Europska komisija dodijelila status zemlje slobodne od te zoonoze, podsjećaju iz resornog ministarstva.